Da li pušu i sad svi oni vjetrovi što su nosili nas kroz kiše i valove? Da li pušu i sad ili su jednostavno prestali? Da li ovaj će brod ikad više zaploviti? Ja ću nastaviti kao da sve je okej, ti ćeš možda otić nekom se povjerit, a ova sumnja koja raste nam u grudima, možda pred večer negdje odluta. Da biti će lagano, oboje znamo da bi nas lagao, ali mi više nismo sami sebi dovoljni i naši brodovi dno su dotaknuli. Ja ću nastaviti kao da sve je ćeš možda otić nekom se povjerit, a ova sumnja koja raste nam u grudima, možda pred večer negdje odluta. Svijet oko nas i reci mi koliko ljudi znaš, a da su uspjeli naći ono nešto, a da nisu platili nekim dijelom sebe, ali nisu odustali.